Dobar dan, ja sam Jaroslava Kajakoljević, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom grada Požege i županije Požeško-slavonske. Drago nam je da smo danas došli, evo, kao predstavnici udruge s našim članovima, proslaviti, dočekati Uskrs mališanima Dječjeg vrtića Požega. Evo, zahvaljujem ravnateljici Saneli Kovačević, njenim vrijednim djelatnicima i djeci koji su nas dočekali ovako srdačno i vjerujem da će uživati u današnjoj predstavi. Naši članovi će danas po prvi put onako prema svojim mogućnostima jednu malu priredbu izvesti. Evo, bit će to jedna možda uvertira za ove blagdane koji nas očekuju za najveći kršćanski blagdan Uskrs i naravno slijedi iznenađenje, zeko, slatki pokloni i sva ona radost koju Uskrs donosi. Kako je nastala predstava, kako ste ju osmislili i otkud uopće ideja? Pa evo, prošle godine imali smo i tako smo i jučer u suradnji s katoličkom školom, oni su za naše članove priredili isto priredbicu. Ove godine smo mi odlučili prema mogućnostima koliko mogu naši članovi, naravno uz nas koordinatore iz udruge. Onako više je to lutkarski igrokaz gdje će oni glumiti pisanicu, obično jaje i onako, onoliko koliko možemo, ali svaki taj rad i trud osoba s invaliditetom njima puno znači i to je jedan od načina gdje oni postaju zapravo punopravni članovi društva u kojem žive i onda svi zajedno stvaramo društvo jednakih mogućnosti. Što se tiče rada vaše udruge, imate li uvjete za rad, kako ste s tim zadovoljni, možda kakvi su vam planovi do nekakve, nazovimo to, koje ima ljetne stanke? Mi nemamo ljetnu stanku, moramo stalno raditi, udruga se, ne znam koliko je poznato vama, ali evo, financira strogo iz projekata. Onoliko koliko lokalna zajednica daje, to je doista minimum i to nam nije dovoljno ni za režijske troškove, hladni pogon. Tako da je onoliko koliko se mi uspijemo izboriti putem projekata, toliko dugo udruga može raditi i skrbiti osobama s invaliditetom. Evo, projekata je nažalost sve manje, budući da je i nastala kriza i zbog korone i sad zbog ovog nesretnog rata, ali evo, mi se nadamo i želimo vjerovati da će biti. Stalno osluškujemo, pratimo nove projekte, prijavljujemo se pa se nadamo da ćemo uspjeti i dalje. Inače, udruga provodi doista evo nekih 8 projekata i europskih i nacionalnih, no evo, krajem godine nekako se bliži kraj tih projekata pa je potrebno obnoviti trajanje na neki duži period da bi udruga opstala uopće. Članovi udruge kad se okupljaju, od tog svakodnevno druženje, imate svoje prostorije? Imamo prostorije pored gradske knjižnice, 3 puta tjedno se, to su različite i kreativne, društvene, zabavne radionice. To je baš onako konstanta, imamo radnog terapeuta, našu Ivanu Samažiju koja doista super radi s njima i evo, rado se okupljaju i to nekako je druženje načina koji udruga diše i predstavlja se gradu, uređujemo izloge i uvijek smo nekako želimo biti, uljepšati ulicu Antuna Kanižlića nekim svojim aktivnostima, onako da se vidi da udruga živi i da doista želimo biti dio društva. Ravnateljica Sanela Kovačević, evo, jedno ugodno druženje danas u vrtiću. Je, hvala lijepo. Jako smo radosni i zadovoljni. Evo, gospođa Jelosavka je došla k nama s idejom. Ja sam mislila nešto će oni tražiti od nas, što i mi možemo ponuditi. Međutim, dogovor je takav bio da oni zapravo će nama ponuditi i predstavu i donijeli su poklone djeci. Mi smo zaista onako iščekivali smo ih svakodnevno kako će to izgledati, kako će biti, ali mislim da će se iz priloženog to vidjeti kako izgleda, jer su jutros bili vrlo vrijedni na uranak i donijeli su i slamu u sjeno, došli su glumci, došli su svi evo, koji će pratiti, znači znat će o čemu se točno radi. Inkluzija, to je riječ koju često koristimo, nekako mi nastojimo i putem naših radio emisija osvijestiti da ima i s poteškoćama u razvoju, da ima i djece koji imaju spektar autizma, imaju to stanje. Evo sad u vašem dječjem vrtiću i kažemo od malena trebamo se učiti i jednostavno graditi taj suživot. Potreba je znači cijelog društva malo više sluha, malo više uključenosti u sve to. Mi imamo djecu koja su integrirana u rani predškolski odgoj i obrazovanje, imamo djecu iz spektra autizma, imamo djecu sa spinom bifidom, imamo djecu i s Downovim sindromom, tako da nekoliko njih je već u redovnom programu, a ostali imaju svoju posebnu skupinu, isto tako educiranu odgojiteljicu.
Međutim, stremimo tomu da evo zaposlimo i edukacijskog rehabilitatora. Međutim, kao što svi znamo, to je na razini problem cijele države, da jednostavno nema ih i deficitarno su zanimanje, kao i odgojitelji sami. Pa evo, trudit ćemo se mi dalje, nastojimo tako da tražimo i evo u suradnji s udrugom osoba s invaliditetom, nešto će se tu iznaći, ali vrlo mi je drago napomenuti evo da smo ostvarili jednu suradnju, jednu ugodnu atmosferu s udrugom. Ja bih samo poručila evo našim sugrađanima, kolegama, kolegicama, svim vrtićima i ostalim ljudima dobre volje, sretan i blagoslovljen Uskrs i evo ovaj veliki tjedan neka bude miran. Što se tiče nas, to je to, ja vjerujem da je to u ime svih mojih kolegica i kolega i u ime sve djece Dječjeg vrtića Požega.